U ring nam dolazi Zoran Đorđ. Njemu će se pridružiti Goran Rapić. On my chillbox, man. I got this job. Dobrodošli u osmu borbu večeri. Predstavljamo prvo u crvenome kutu. Dolazi iz samo jedne Matuma Belišće. On je sa 28. profi već ovdje. Odaziva se na ime Zoran Traktor Teo! U plavome kutu, ponovno iz kluba Tigrovi Žabalj, sa petim po redu profi mečom, dolazi nama Goran Rapić! Sudac i ovoga meča je Boban Stanković. Thank you.
pobjedu u prvoj rundi ostvario je gušenjem Zorana Đorđe. Thank you.